Vidjeli ste na ovom stolcu, prije svega dobro večer, ali nećete mi zamjeriti kad budete čuli što se sve događalo. Danas na ovom stolcu trebao je biti Vladimir Šeks. Jučer sam s njim dogovorio emisiju, sumnjajući u pouzdanost njegovog dolaska, pitao sam ga, što gotovo nikad nikog ne pitam, je li to beton? On je rekao, je, beton je. Znači, dogovorili smo za sutra. Dogovorili smo. Danas na otvorenju Poljoprivrednog fakulteta nove zgrade sam rekao, onda gospodin Šeks, vidimo se u 8:30 uživo. Vidimo se, a možda bi mogli snimiti prije, a ne bi mogli snimiti prije, jer ne može, ide dnevnik, ne može se snimiti, pa dok se to sve prođe kroz kompjutore i sve, jednostavno nema vremena. Znači, u 8:30 važi u 8:30. Prije nepunih sat i pol, glasnogovornik HDZ-a, moj imenjak Lac, po nadimku, mi je javio lošu vijest, da Šeks ne može doći. Pa kažem, Lac, ako se zezaš, onda je to dobra šala, ali ako se ne zezaš, onda je to vrlo ozbiljno. Jer u 120 dosadašnjih emisija nitko mi nikad nije rekao u zadnji čas da neće doći. I šta sada ja da radim? Da kažem ljudima da zovu pa da govore što misle o gospodinu Šeksu i HDZ-u, pa da napravimo sprdnju od emisije. Nećemo, držimo do ove emisije i vi i ja, nadam se. Neki su mi predlagali da stavim tu njegovu fotku, ono što su HDSSB-ovci imali svojodobno, ali nije to ta razina. Jednostavno sam ostao u nebranom grožđu. Ili ću napraviti emisiju od 2 minute, ili ću se sjetiti nekih ljudi koji, osim što su mi prijatelji, ali drugi mi ne bi došao nakon što ga zovem sat vremena prije emisije. I koji su naravno aktualni, pritom što na prvi tren izgleda nemoguća misija, ali upalilo je. Naime, na današnjoj svečanosti na Poljoprivrednom fakultetu, dekan Poljoprivrednog fakulteta, Vlado Guberac, pozdravljao je do besvijesti sve, gotovo sve koji su bili u dvorani. Političare, umjetnike, doktore, gospodarstvenike. Samo jednoga nije pozdravio. Nije pozdravio svoga kolegu po znanstvenom stupnju su jednaki profesori, doktori, obojca, ali po formacijskom stupnju ovaj je i iznad njega jer je rektor. U Osijeku imamo 2 rektora. Jedna je Gordana Kralik, rektorica sveučilišta Josip Juraj Strossmayer. Drugi rektor je dr. Peter Kuzmić, rektor Evanđeoskog teološkog fakulteta. Zašto ga nije pozdravio? Ja imam svoje mišljenje, nastojat ćemo to u ovoj emisiji detektirati. Međutim, na cijeloj svečanosti nije spomenut još jedan veći od svih onih koji su tamo sjedili, a to je bio Josip Juraj Strossmayer. Možete li zamisliti svečanost sveučilišta Josipa Juraja Strossmayera na koje se ime tog velikana, po kojemu se zove i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, odnosno koji je osnivač akademije, ne spomene. I dopustite mi da se ovom prigodom zahvalim doktoru Peteru Kuzmiću što je spasio emisiju i vama i meni i što je pristao doći, a zvao sam ga samo sat, prije sat vremena. Evo. Doktore, izvolite. Evo, samo da vas prikopčamo na mikrofon. Nisam to još radio, sve vam je u džepu. Ali za sve postoji prvi put, je li tako? Tako. Pa i da mi neko prvi put otkaže emisiju. Evo. Smijem li ja? Može to biti dolje. Hvala vam još jednom što ste došli i što ste smijem, me spasili. Smijem li ja kratko? Pa nije prijateljski, gledajte. Ja sam vama predlagao da Antu Klarića pozovete, bivšeg hrabrog pravobranitelja i saborskog zastupnika u onim ranijim mandatima. Ali vi ste rekli da ono iz Broda ne može stići. I ne znam zašto sam se dao nagovoriti, ali eto, mislim da je vrlo važno da promičemo, širimo horizonte slobode i pluralno društvo bez kojega nema zrele demokracije, ako smo već na putu da prema Europi. Vidite šta sam pripremio za Šeksa, evo. Da pokažem i poštovanim gledateljima
koliko tema i pitanja... To mene nemojte pitati, što ste za njega pripremili. Znate što, morao sam se sasvim prešaltat na jednu drugu klimu. Ono bi bila paljevina od emisije. Nadam se ako bi gospodin Šeks dovoljno imao dovoljno kratke pauze po kojima je on poznat. Ali nadam se da ćemo to uspjeti realizirati dok se te teme još vruće. Naime, pitao sam ga zašto ne može doći. Zvao sam ga poslije telefonom nakon što mi Lac javio da ne može. Rekao je da je hitno morao u Zagreb na jedan važan sastanak stranački, da se dogodilo nešto izvanredno. Nije mi htio reći što je izvanredno, ali sam inzistirao pa rekao gledajte vijesti pa ćete vidjeti. I gledao sam vijesti, vidio sam jedna jedina stvar koja može biti obrazloženje, ne smatram i opravdanje zašto nije došao, jest packe iz Europske unije, odnosno od Europske komisije, zbog namjere donošenja zakona o ništetnosti pravnih akata bivše SFRJ, vojnog tužiteljstva, vojske i JNA, jel, i Srbije. Dakle, u trećem dnevniku ćemo vjerojatno nešto konkretnije saznati. Nije lako našim političarima, pokušajte ga razumjeti. Njihovo priopćenje je vrlo kulturno. Dakle, da se bude pažljiv i razborit pri donošenju zakona, da je to vrlo osjetljivo i tako dalje. To je ono što ide van ovako vama, gledateljima. Budite razboriti, budite oprezni, onda mi mislimo, vidite kako se ovo fina gospoda. Niko njima nije zabranio da donesu zakon. Ali volio bih jako čuti onaj ton koji ide diplomatskim krugovima. Kakve su to packe po prstima, da se niste usudili tako nešto donijeti, da vam nije palo na pamet, otprilike možda ne baš taj ton, ali ne znam kako je vaše iskustvo tu. Pa gledajte, ima diplomatski riječnik i jezik, ima neke nijanse i kad se razgovara, normalno tu postoje pritisci. Ja sam sa nekim onim grubim političarima koji su stvarali Dejtonski sporazum znao nekad razgovarati. I imali smo Richarda Holbrooka koji je znao zaprijetiti Miloševiću u Beogradu, odletiti u Zagreb, zaprijetiti Tuđmanu, odletiti u Sarajevu, zaprijetiti Izetbegoviću, ali to si je mogao, on je takav bio po temperamentu. Ali pred kamerama javno? Pred kamerama javno je, pa to je diplomatska vještina, oni su tako i školovani. Na vama je novinarima da izvučite što možete, bilo da pred vama sjedi župan Šišljagić, ili Vlado Šeks, ili Jadranka Kosor, ili Milanović. Vi imate svoj posao. Vi ste, kao što sam ja nekad govorio, apostolatu istine. A političarima nije lako. Sad je počela i predizborna kampanja. Malo su poremećeni međudržavni odnosi. I svakako da to nije dobro. Vidjet ćemo što će se dogoditi poslije izbora. Što mislite, hoće li nakon ove finske packe Europske komisije HDZ ipak inzistirati na zakonu o ništetnosti pravnih akata? To je meni teško prosuditi, jer nisu mi dostupni, nisam ni pravni stručnjak. Gospodin Šeks bi vam vjerojatno kao pravni stručnjak, jer on je majstor prava, neke stvari rekao. Ja mislim da nam treba manje ucjenjivanja, manje dizanja temperature i više mudrosti, jedan pravi miks i mudrosti i odvažnosti, jer tu smo na ovim prostorima. Nama i zbog gospodarstva trebaju dobri odnosi s našim susjedima, a da mi za Europu nemamo alternative, to je valjda svakom inteligentnom čovjeku jasno i jako mislim da su naši pregovarači trebali malo bolje nacionalni naš ponos i naše interese zaštititi, ali išlo se na brzinu. A i sami ste rekli da je predizborna kampanja u tijeku, da nije mudrost i dalekovidnost ta koja presuđuje što će se činiti. HDZ je u jednoj delikatnoj situaciji. Poslušali ovu, pod navodnicima, preporuke Europske komisije da ne bi trebao donositi zakon, demantirat će sa vlastitu tezu da, što je premijerka Kosor nedavno rekla, da mi više ne idemo po mišljenje ni u Beograd, ni u Beč, ni u Budimpeštu, a ni u Brisel. Dakle, povuku li zakonski prijedlog, pokazat će da su poltroni i da idu u Brisel po mišljenje. A ne povuku li zakon... Čujte, postoje... Zamjerit će se Europskoj uniji. I pitanje što će biti s pregovorima i s potpisivanjem pristupnog ugovora. Gledajte, postoje tu takozvani spin doktori. Jel? Koji onda sroče neko diplomatsko priopćenje koje puno kaže i ništa ne kaže i oni će se izvući na neki način nekim rješenjem.
koje će zadovoljiti, nadajmo se, one koji ne razmišljaju kritički svojom glavom. Jel? Ali vidjet ćemo. Nije lako ovima HDZ-evcima u Zagrebu. Meni je žao što nemamo neku ne znam kakvu alternativu. A što se u ovim krajevima i u našoj regiji događa, to nam je malo bolje poznato. Imat ćemo u ovoj emisiji, kako je već red i običaj, iako smo pripremali sat vremena, pa vam se ispričavam što sam vas ovako digao od kuće. Vidim da ste došli onako poludomaćoj. Meni je pomalo žao što sam se dao nagovoriti. Nije. Ali ipak ćemo imati i nekakve goste. Usput sam dogovorio dok smo se organizirali kako ćemo doći ovamo. Eto, kršio sam neka prometna pravila pa sam malo istelefonirao dva gosta. Ali nadam se da ćemo se na Strossmayera vratiti vratit ćemo se, imamo i prilog. Meni je isto upalo u oči da je danas Strossmayer protjeran sa sveučilišta koje nosi njegovo ime iz grada u kojemu je rođen. I to je jedna sramota. Tako se isto u Europu ne ide. Imamo prilog o Poljoprivrednom fakultetu, ali nećemo o tomu, nego ćemo nastaviti o ovoj dvojbi. Hoće li HDZ odustati od svog zakonskog predloga i prikazati se poltronima pred svojim biračkim tijelom, naravno izgubiti na vjerodostojnosti, ili će možda ipak donijeti zakon i pokazati mliječne zube, rekao bih, Europskoj komisiji, jer im je to ovoga trena možda značajnije zbog izbora, a onda će u tom zakonskom predlogu napraviti nekakav kompromis, pa će tu biti nekih stavaka i članaka koji kao da i nisu napisani. U politici ne ide bez kompromisa. Samo je pitanje da se ti kompromisi čine iz diplomatske i političke mudrosti ili zbog nekog oportunizma, jer nemate izbora. Ali evo, postoje stručnjaci veći od mene, pa ne znam, zovite koga imate. Imali smo ga malo prije na telefonu, sad vidim da je prestao zvoniti, odnosno svjetliti kako to kod nas svjetli. Pričekat ćemo još malo, možda iz drugog pokušaja uspijemo dobiti Žarka Puhovskog. I morat ću se gledateljima ispričati što nismo stigli napraviti telope. Dakle, neće biti onih fotografija kako ste uobičajili vidjeti kada imamo nekakve goste uživo, nego ćemo, eto, morat ćete nas malo gledati dok budemo slušali naše sugovornike. Možda dok se ne uspostavi veza da pogledamo ipak prilog s Poljoprivrednog fakulteta, pa ćemo nastaviti na ovu temu. Neće naši gledatelji ništa izgubiti ako budemo vidjeli kako to danas izgledalo na Poljoprivrednom fakultetu, gdje ste se sa mojim potencijalnim gostom Šeksom čak i sreli i malo porazgovarali. Normalno, on je još uvijek potpredsjednik Hrvatskog sabora. O čemu i što mi rekao? Pozdravio sam se ja i s našim županom i gradonačelnikom i biskupom Hranićem. Da. Dobro, idemo sada na prilog o otvorenju nove zgrade Poljoprivrednog fakulteta. Znanost o poljoprivredi konačno se smjestila u novo osječko sjedište, dostojno regije koja hrani državu. Zato je nova zgrada Poljoprivrednog fakulteta Osječkog sveučilišta više od objekta. Ona je svojevrsni projekt, istaknula je premijerka Jadranka Kosor prigodom otvorenja. S obzirom da je objekt ocjenjen važnim i za budućnost hrvatske poljoprivrede u Europskoj uniji, premijerka je ponovila što je ispregovarano za poljoprivrednike. Da će naši poljoprivrednici od prvoga dana članstva u Europskoj uniji dobivati puni iznos potpora koji će se dijelom isplaćivati iz sredstava Europske unije, a dio iz sredstava državnog proračuna. No, s polja nazad u zgradu novog fakulteta. Njegovi djelatnici najsretniji su ljudi danas u Hrvatskoj, istaknuo je dekan. Svi mi, nas 220, smo zaista danas najsretniji djelatnici u Hrvatskoj. Vjerujte, dakle, naša lica, osmjesi, veselje, to pokazuje. Imaju zato i dobrih razloga jer je iza njih 20 godina podstanarstava i čekanja na milost za prostor i opremu. Sad imaju vrhunske uvjete od 2 amfiteatra, kongresne dvorane, 33 laboratorija do 123 kabineta. Zasluge za projekt dijeli stotine pojedinaca od državne do lokalne razine, no najzaslužnijom za novi kompleks isticana je rektorica Osječkog sveučilišta. Smatrajući da se sve bitno vidi, iskoristila je prigodu da naglasi manje uočljive elemente koji ovu zgradu svrstavaju u red tehnološki najmodernijih. U svim prostorima kabineta, predavaonica, praktikuma i laboratorija izvedena je regulacijska rasvjeta koja mjeri razinu dnevnog svjetla i prema njemu potežava intenzitet umjetnog svjetla. Centralni nadzorno-upravljački sustav regulira dizalice topline, adijabatsko hlađenje zraka, korištenje atrija za prozračivanje i ostakljenih krovova za grijanje.
Uglednici su poslije otvorenja objekta obišli među ostalim njegovu najpoznatiju osobitost, ostakljeni atrij u kojeg će biti uklopljena rimska cesta iz doba Murse nađena tijekom radova na izgradnji. Inače, u ovom obilasku izvan tematskih izjava nije bilo, no za govornicom je zabilježen pokušaj da se otvore do duše već deplasirana pitanja. Netko o nečem, a gradonačelnik tako opet o pruzi. Nakon lošeg ponedjeljka i najave ukidanja linija HŽ-a Zagreb-Osijek, raduje me doista današnji dan kada se predaje studentima i profesorima na korištenje nova zgrada Poljoprivrednog fakulteta. E kako ste spomenuli, gospodine gradonačelniče, veliko mi je zadovoljstvo zaista i posebna radost što vam mogu reći da to nije istina i da neće biti ukidanja i da možete biti mirni i spokojni. I tako je Osijek dobio najmoderniju fakultetsku zgradu u Hrvatskoj u kojoj će biti mjesta i za studente možda iz Zagreba. Željezničkih veza će biti, za sve drugo se i onako moraju pobrinuti sami. Vidjeli smo prilog o otvorenju nove zgrade Poljoprivrednog fakulteta. Na svečanosti nijednom nije bio spomenut niti Josip Juraj Strossmayer, niti moj večerašnji gost, dr. Petar Kuzmić. O tomu ćemo malo kasnije. U međuvremenu smo uspjeli uspostaviti vezu s doktorom Žarkom Puhovskim iz Zagreba. Doktore, dobro večer. Čujemo li se? Molim te, zvučnik, možda nije uključen. I ovo, evo ga. Halo. Don Ivan Grubišić iz Splita. A, dobili smo Ivana Grubišića. Evo, to je kad je ovakva gužva. Improvizacija. Kad je improvizacija. No dobro, gospodine Grubišiću, danas je puno toga prvi put. Pa evo, i prvi put nisam čuo zvučnik kad uključujemo telefone. I prvi put je ovako da mi je gost otkazao. Ali nismo još otvorili one teme zbog kojih smo vas zvali. Da. U režiji su pogriješili pa su vas nazvali umjesto doktora Puhovskog, a sad će, nadam se, ipak njega dobiti. Ove teme o moralu o kojima smo naumili razgovarati s vama ne pripadaju mi sad u ovaj politički dio, pa nećete zamjeriti da vas nazovemo za jedno 15 minuta. Može. Hvala lijepa. Režiju molim da nazove doktora Puhovskog, da završimo ovu temu. I ovo je uistinu improvizacija, ali snaći ćemo se. To je dokaz da emisija ide uživo i da nema vrdanja. Dakle, stali smo kod dvije stvari. Stali smo i kod Josipa Jurja Strossmayera i kod tog što vi niste spomenuti. Zašto vi niste spomenuti? Što mislite? A čujte, to morate pitati dekana Poljoprivrednog fakulteta. Usput samo najprije da kažem, ja sam se izuzetno radovao danas. Fakultet dobio takvu sjajnu zgradu i drago mi je što je nakon svih ovih političkih govora i prenapucavanja spomenut arhitekt Rekner, jer to je ipak bi trebala struka i profesionalnost biti iznad politike. Zašto me nisu spomenuli, to morate dekana pitati i rektoricu Kralik, jer ja sam nekada tamo odmah u Poraču smo i profesor Pero Aračić, onda je on bio rektor Đakovačke bogoslovije, ja funkcionalni bili prisutni u Senatu sveučilišta, tada se to zvalo znanstveno-nastavno vijeće i bilo je krasnih ideja. Osijek kao multinacionalni, multikonfesionalni grad će biti jedan evropski grad gdje ćete imati jedno katoličko i jedno protestantsko, dva teološka fakulteta, kako se to u Europi radi. Ali evo, vidite, došlo je kod nas, ljudi su se iz Kockice preselili na Kaptol i nekome to ne odgovara, pa se čak i od pape kad je bio u posjeti u Zagrebu krilo da ovdje protestanti postoje. No. U ono ratno vrijeme, u međuvremenu smo dobili profesora Puhovskog, ona sluša, ali ga molim za još minutu, dvije da ovu nemojte temu zatvorimo. Nemojte, on je tu mnogo stručniji neka, od mene. Neka, ali dobit će šlagvor za još jednu temu koju možda nismo dogovorili, ali nema veze, bit će zahvalan i što može nešto o tom reći. Naime, u ta ratna vremena našim gradskim ocima, sveučilišnim ocima je bilo vrlo važna dobra suradnja s vama, s protestantima koji imaju velikog utjecaja u SAD-u i po svijetu. Odakle su stizale velike pomoći za grad? Ne i u zapadnoj Europi. Ne samo zbog pomoći. Neki od nas smo se stvarno zauzimali za prestanak agresije, za priznanje Hrvatske i tako dalje u onim stvarno teškim vremenima. Ja sam to i predsjedniku Tuđmanu koji nam je nudio zgradu u Zagrebu, pa je neki moj dalmatinski dišpet proradio i rekao sam ne idem iz Osijeka. I ostali smo tu. Došla su neka druga vremena. Opet se etno po etno-religijskom obrascu homogenizira
A naši su biskupi izgleda pomalo naivni. Znate, imate ljude koji su odjedanput postali, ja to zovem, politički katolici. Kao što u Srbiji sad imate puno političkih pravoslavaca. Jer se mislilo da je komunizam je kao nije tolerirao i progonio i religiju, a sad treba religija vladati. Ja mislim da se mi vraćamo u srednji vijek, da dolazi do jedne refeudalizacije Hrvatske i da nam ovo u Europi nikako neće pomoći. Zato sam se toliko radovao da je papa evo ovih dana bio u Lutherstadtu u Erfurtu i rekao neke stvari koje smo neki od nas davno govorili, a to je da je bliži Bogu iskreni agnostik ili ateista nego licemjerni vjernik i netko ko glumi vjeru, a ne drži se ni najobičnijih 10 zapovjedi gdje piše ne kradi, ne laži, ne svjedoči lažno i tako dalje. No, te njegove riječi očito nisu stigle do hrvatskih glavešina, ni religioznih, ni političkih. Jer, pa nešto je malo u ekumeni, u emisiji Duhovnim izazovima spomenuto. To je javna televizija, to ne bi trebalo imati veze ni s politikom, ni sa religijom. Odnosno ni sa religijskim ovim funkcionarima. Ali je li u tome možda razlog što... Ali ne da profesor Puhovski čeka, jer on je... Što godinama ne uspijevate postati dio Osječkog sveučilišta. Ajmo se vratiti na to da vas čovjek ne čeka na liniji u Zagrebu, molim vas. Htio sam i to i taj šlagvor dati profesoru Puhovskom. Profesore, čujemo li se napokon? Dobro večer. Dobro večer, hvala što ste nas malo pričekali. Ovo je tema koju želim otvoriti već godinama. Naime, Evanđeoski teološki fakultet nikako ne uspijeva postati članicom Osječkog sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera, da to napomenemo. Iz početka je to izgledalo kao nekakav nesporazum, a pošto se tomu ipak opiru godinama, bit će da je ona teza o nepoželjnosti protestanata na Osječkom sveučilištu s kojima će onda Katolički bogoslovni fakultet morati dijeliti možda nekakav novac kod obrazovanja i u pokriću troškova studiranja. Bit će da je to ipak pravi razlog. Kako vi na to gledate? Ja ne bih za promjenu bio jako za ove marksističke teze koje se tiču materijalne baze novca, jer sigurno će katolička bogoslovi uvijek dobijati dovoljno novaca, neovisno bilo kom drugom. Meni se više čini da se radi o svjetonazorskim problemima, odnosno načelu isključenja konkurencije. I to je nešto što ja mislim više utječe na imidž onih koji, odnosno imidž koji imaju glavama, oni koji odlučuju svemu što se u Osijeku događa, pa i na sveučilištu. Stekao se dojam na današnjoj svečanosti da se dekan Poljoprivrednog fakulteta, rektorica i ostali stide Josipa Jurja Strossmayera, čovjeka po kojemu je Osječko sveučilište dobilo ime jednog od najvećih intelektualaca s ovih prostora ikad. Kako vi na to gledate? Je li moguće da ona poluinformacija koja mnogima nije jasna da Josip Jurja Strossmayer osnivajući južnoslavensku Akademiju znanosti i umjetnosti u stvari nije radio za Jugoslaviju nego za Hrvatsku? Tu može biti različitih interpretacija. On je sigurno imao ideju jedne zajednice koja nije bila precizno određena ni po granicama, ni po etnosu u današnjem smislu riječi. On je zaista imao tu ideju, kao što su na koncu i preporoditelji hrvatski imali u glavi, da se ljudi, narodi koji govore istim jezikom povežu i kulturno i pismenošću i naravno znanošću, pa onda i politički, što je bilo tek u dalekoj mogućnosti pred očima. Nemojte zaboraviti da su oni govorili recimo najprej o Matici Ilirskoj, pa onda o Matici Hrvatskoj. Stvari nisu bile ni približno tako jasne kako neuki nacionalisti to danas tvrde. Ono što je bitno, Strossmayer je htio da ovi ljudi ovdje, kako god se zvali, kako god se zvao njihov jezik, to je tek kasnije jasnije određeno, budu kultivirani, obrazovani i da se onda najboljima među njima da neka čast. To je bila njegova jednostavna ideja. Sve drugo je stvar naknadnih interpretacija. I vratimo se evo za kraj, profesore Puhovski, na ove aktualne događaje večeras. Gospodin Šeks mi je otkazao emisiju zbog vrlo hitnog i važnog sastanka u Zagrebu. Nepunih sat i pol prije početka emisije. Gledao sam vijesti. Jedini razlog zbog kojeg to može biti jest upozorenje Europske komisije da se bude pod navodnicima oprezan s donošenjem zakona, da se ne bi smjele pokvariti odnosi u progonu ratnih zločina. Očito je HDZ sada u jednoj dvojbi.
da inzistira na zakonu za koje se toliko založio posljednjih dana i pokaže svoju dosljednost pred biračkim tijelom ili da se pokloni Briselu i popljuje samog sebe kad je rekao da neće ići po mišljenje u Brisel, a poradi pristupa Europske unije. Kako vi gledate na to i kakav rasplet očekujete? U atmosferi koja vlada prije izbora i u najciviliziranijim zemljama sa dugom tradicijom govori se svašta, govori se više nego što se može, smije, treba i više nego što će se učiniti. A kod nas je ta razlika, ta diskrepancija još i puno veća. Sada je situacija sljedeća. Predložen je jedan zakon koji po mojem sudu nema nikakvog smisla, o tomu već mnogo ljudi govorilo. Kao reakcija na to također treba reći na potpuno skandalozne optužnice koje su došle iz Beograda, potpuno nepismene, neredigirane iz 92. i tako dalje. Tako je, da. A jedno i drugo ima za mene samo jedan bitan efekt, svi drugi su za mene nebitni. A to je da ugrožava ljude koji nisu, najvjerojatnije ili gotovo sigurno nisu krivi, a istovremeno oslobađa ljude koji vjerojatno jesu krivi. I to je za nas najgore. Ovo drugo će sa Briselom ili sa ovom ili onom strankom nekako proći. Međutim, te rane koje će zajednica imati ako ne izađe na kraj sa tim, recimo to tako, grijesima ili zločinima koji su u njezino ime počinjeni, ostaje puno duže i zato mi se čini da je to najgore. A usput je naravno istina da će i zakon o INI, i zakon vjerojatno ovaj kojim se proglašuju ništetnima odluke JNA nakon 20 godina još jedan puta i tako dalje, biti vezani uz odlučivanje koje dolazi iz Brisela, gotovo ili barem tako dugo, dok HDZ smatra da ima šancu pobijediti. Ako ustanovi da nema šancu pobijediti, onda si mogu dopustiti i neko sučeljavanje s Briselom, jer će onda račune plaćati nova vlada. Pa možda bi baš u tom sučeljavanju vidjeli svoju šansu da dobiju na izborima nešto više glasova, jer bi time pokazali neku svoju dosljednost, pa makar pokazali bi zube, makar i Briselu. Moguće, međutim, svi rezultati pokazuju zapravo da HDZ ima veoma stabilno glasačko tijelo od otprilike 20%, neovisno tomu što se događa, a da nema mogućnost za proširenje. Mogućnost za proširenje bi morala ići u pravcu koji nadilazi one kojima je jako važno jesu li ili nisu hrabri, patriotski i tako dalje prema Briselu, nego bi im trebale neke mnogo, tako da kažemo, prizemnije, dakle, realnije društvene teme biti nametnute, a o tomu ni jedna ni druga strana na ovim izborima ništa ne govori. Ponavljam stalno istu formulaciju, svi se bave, nažalost, naročito kukurikovci, prije svega moraliziranjem umjesto politiziranjem, i došli smo do paradoksalne situacije da moramo tražiti od političara da se ponašaju politički, jer to ne čine. Profesore Puhovski, hvala na sudjelovanju u emisiji. Sve dobro i hvala. I vi ste mi dali doprinos u spašavanju ovog projekta. Naravno, jako rado. Živjeli. Evo, vraćamo se na ovu temu koju ste mi prekinuli zbog kolege Puhovskog, a to je da su vam bili jako dobri odnosi sa sveučilištem, da ste čak na znanstveno-nastavnom vijeću preteći današnjeg senata 1992. 1993. godine imali jednu zapaženu raspravu, vizionarsku raspravu, usudio bih se reći. Da, ja mislim da je danas na otvaranju te sjajne zgrade malo krivotvorena povijest. Prisjetit će se rektorica, ona je onda bila jedna od prorektorica, kao što je bio i Zlatko Kramarić, naš ondašnji gradonačelnik, da sam ja u jednoj, kao i ovaj Stanislav Marjanović, ondašnji rektor, da sad sve to ne ponavljam, a vjerojatno se i dekan Đakova toga sjeća. Ja sam iz nekih američkih iskustava rekao, gledajte, vojarna, ona donjogradska, što bi to bio krasan kampus. Jer sam prošao puno tih američkih i vani kampusa, a jer kod nas je sve čišće raštrkano po cijelom gradu. Tamo je poljoprivredni fakultet bio na putu prema Tenji i uništen. Vojska mora van iz grada, to je, sjećam se tako dobro, to je onda i Kramarić podržao. I tu treba sagraditi jedan sveučilišni kampus. I ljudi su o tome razmišljali, neko je kasnije tu ideju prisvojio. Ja se radujem
što imamo ovakav krasan kampus i to blizu i našem fakultetu. Valjda će i naši studenti imati barem neke beneficije jer oni su sada diskriminirani, da mogu tamo doći u tu studentsku menzu i tako dalje. Vidite, u Zagrebu sada protestiraju studenti jer ne žele platiti školarinu. Naši studenti su zapravo kažnjeni. U Đakovu se gradi studentski dom. Tu se svašta govori, jer to je iz državnog budžeta. Mi kad smo gradili studentski dom, kad smo gradili knjižnicu, mi ništa iz državnog budžeta nismo dobili. Ja nisam ni tražio jer sam vidio kakvoj nam je situaciji država. I kad je bilo pokušaja da se nešto... A mogli smo. Da smo ustrajno kucali na vrata, tražili, mogli smo mi cijelu stvar pokrenuti i pred Evropom. Ali stanje je takvo kakvo je. Nije lako biti ni nacionalna, ni vjerska manjina u ovoj zemlji, u ovim vremenima. Kažem da se mi ovima iz Balkana na balkanski način se s njima takmičimo i da ovako još uvijek nismo spremni za Evropu, jer Evropa je ipak i svjetonazorski, kao što je profesor Puhovski rekao, i vjerski pluralna. Pluralna. Nema demokracije bez pravog pluralizma i bez poštivanja dostojanstva i savjesti i izbora svakog mladog čovjeka što će studirati, kao i svakog fakulteta, jer naša akademska razina nikad nije bila upitna. Mi se možemo natjecati s bilo kojim fakultetom Osječkog sveučilišta. Naši ljudi doktoriraju na Oxfordu i Cambridgeu i Tübingenu i Sorboni. To nije upitno. Dobro, što vam kažu kad ranije ste otvorenije nastojali pristupiti Osječkom sveučilištu i biti njegov dio? Gledajte, ja sam se malo umorio od te borbe. Da, pa to više ne radite zadnjih godina, ali da, prije ste imali... Pa gledajte, ako je... Ne, pa to je pitanje... Da će to ići normalno. Pa ne, ja sam vjerovao, malo sam, meni je nedavno jedan naš ugledni mladi političar rekao da sam malo naivan, jer ja dolazim iz tog nekog zapadnog svijeta gdje sam školovan i gdje sam radio i gdje još uvijek imam sveučilišnu katedru na postdiplomskom studiju u Bostonu, ja sam mislio da postoji autonomija sveučilišta. Kod nas autonomije sveučilišta zapravo ne imate. Vi pogledajte, mi se hvalimo da smo sveučilišni grad i ne znam koliko stotina sveučilišnih nastavnika, ali zašto vi sad nekoga drugoga niste pozvali ovamo? Ili rektoricu? Ili tog dekana poljoprivrednog fakulteta? Zašto mene zovete? I malo... Zato što vas doživljam prijateljima, njih ne? Pa nije, gledajte. Oni su mi nekako... drugi svijet je to. Pa gledajte. Drugi sustav vrijednosti. Ja se tu ne uklapam, baš moram priznati. Pa očito da se ne uklapam nija. Ja sam, kad sam se vratio iz inozemstva sa studija i rada, mene je dr. Josip Turčinović, koji je ustanovio kršćansku sadašnjost, on i Šagi Bunić su bili naši veliki teolozi, pozvao kod sebe u ured u kršćanskoj sadašnjosti na Marulićevom trgu 14 i usred Zagreba, još je stara nacionalna sveučilišna biblioteka za one naše intelektualce koji nas slušaju i koji znaju Zagreb, i počeo me hvaliti. I kaže, Kuzmiću, vi ste u Njemačkoj školovani analitička, kao pamet, to je sjajno, to vam je veliki plus. Kaže, onda ste u Americi se školovali i radili još i taj američki pragmatizam, to je dobitnička kombinacija. Mislim, šta mi priprema? I onda je lupio ovako šakom o stol i rekao je, ali ovdje uspjeti nećete. Ja ga gledam, kažem, profesor, pa šta, kako to sad mislite? Pa kaže, Kuzmiću, ovo je Balkan. Ovdje, ako se ne opsuje, ne lupi šakom o stol i tako dalje, ne uđe u ring, ovdje ne možete uspjeti argumentima, analitikom, pragmatikom, nema šanse. Pazite, ja sam, to je meni prvo buđenje bilo. Reko, čekajte, pa ja se vraćam u domovinu, onda je to još bila zajednička država. Borio sam se sad nakon toga i za ovu domovinu. Pa izgleda bi neki ljudi htjeli, čuo sam da je netko rekao, pa neka je taj Kuzmić već jednom emigrira, kao što je onaj Wolf emigrirao, njegov šogor i profesor tu u Osijeku. Pa bolje, nek se zna, ovo je Hrvatska katolička, najkatoličkija zemlja u Evropi, kao što je Nunci jedan koji je došao iz Rima rekao. Samo što ja onda se pitam, pa kako ljudi dragi, ako smo toliko katolička zemlja, zašto toliko nemorala, zašto toliko lopovluka? Izgleda da nam je zemlja puna katolika, mnogi od njih bivši komunisti bez obraćenja, bez metanoje, bez obnove uma.
jel, preselili su, meni jedan u vlak ovaj koji su skoro ukinuli, a danas nam je premijerka rekla da ga neće ukirati, rekao ja, osječki sveučilišni profesor, joj, znate profesore, sad moramo kako god nadbiskup kaže, kako kardinal kaže. Ja kažem, čekajte malo, nekad se išlo po savjetu Kockicu, sad se ide na Kaptol. Je li to onda Evropa? Pa... Da, spomenuli ste oprostite, malo sam... Dobro, spomenuli ste... Volio bi da je netko tu drugi u dijalogu ili dekan Aračić ili ovaj rektorica Kraljikova. Dobro, pozovite nas jednom zajedno da raspravljamo o autonomiji sveučilišta i ovaj, sumnjam o da bi moralnoj, intelektualnoj odgovornosti, etičkoj odgovornosti intelektualaca. Sumnjam da bi pristali doći, a i ova emisija je tako zamišljena da uvijek imam samo jednoga gosta. Međutim, ako ih ikada dovedem, ako mi pristanu doći u emisiju, pustit ću im ovaj dio vaš pa da vidim kako će se referirati. Malo prije ste spomenuli Miroslava Volfa, jednog od poznatijih svjetskih teologa koji se upravo školovao na Osječkom evanđelskom teološkom fakultetu. Sada... Nastavljamo dakle oko morala. Danas Ivica Šola, komentatorski brend Glasa Slavonije, bivši svećenik, teolog, izvrsno obrazovan u Francuskoj. Mislim da ima titulu magistra. Mislim da je u Rimu školovan, da nije u Francuskoj, ali dobro, nije to najbitnije. Rim, Francuska, vani se školovao, ima im znanstvenu titulu. Dakle, čovjek kojem se ne može osporiti znanje. Međutim, upravo ta neka moralna usmjerenost je područje na kojem bi se s njim moglo poprilično polemizirati. U ovom tekstu gdje se vrlo diskretno, ironično obrušio na don Ivana Grubišića... Nije prvi puta. Nije prvi put. Prvi put je to bilo puno brutalnije, puno prljavije, što ne priliči ni jednom teologu, kamoli bivšem svećeniku, kamoli kolegi koji je svojedobno i bio kod don Ivana Grubišića, no tada ga je optužio i za prevare, i za kriminal, i za uzimanje nekoliko plaća, i za izrabljivanje časnih sestara koje rade kod njega. Danas je to puno sofisticiranije, pa evo vidim da smo dobili don Ivana Grubišića. Don Ivane, čujemo li se? Čujemo se dobro. Dobro večer, još jednom evo ispričavamo se što smo vas zvali. Izgleda mojom pogreškom, jer sam pogrešno napisao telefonske brojeve i imena vas i Žarka Puhovskog, pa sam nešto pobrkao što nije čudo s obzirom na ovo što me snašlo večeras. Evo da pročitam, vi niste vidjeli ovaj tekst kad smo se dogovarali, rekli ste da niste vidjeli. Pročitat ću samo par natuknica koje mi se čine znakovitima. Kaže, neću reći kolega, ali evo komentator Šola, jer on nije novinar, on je analitičar. Da bi se raskrinkali moralni bukači, najjednostavnije bi bilo da hodajući svetac tipa don Ivana Grubišića osvoji vlast pa da se ljudi uvjere kako to izgleda kada zemlju vode moralne veličine pod navodnicima. Osjeća se jedna ironija, jedna frustracija. Vi ćete pokušati objasniti otkud to. Dakle, kaže dalje, bolje je i ne zamišljati takav scenarij, možemo čak ustvrditi suprotno da politika nikada nije bila moralnija nego danas. Onda tu nešto malo i obrazlaže, nemamo vremena sve čitati. Pa onda kaže u drugom dijelu teksta, plaši propovjedničko-moralistički stil Ive Josipovića, koji vidjeli smo prvi u ovoj anketi. Očito Ivica Šola piše ovaj komentar i ovu analizu u povodu ankete objavljene u forumu. Dakle, plaši propovjedničko-moralistički stil Ive Josipovića i zato pozivanje na moral i sličnu retoriku u politici može biti duboko nemoralno. Jer osim što otkriva bahati kompleks moralne superiornosti tih, opet pod navodnicima, moralnih vertikala, uglavnom je manipulacija moralom u svrhu volje za moć. Malo se pozivamo na Nietzschea. Kaže da, nadalje, kada bi zbilja bila tako jednostavna, mogli bismo na čelo vlade staviti nekog pobožnog fratra. Pa evo, don Grubišiću, možete li mi reći što mislite o tom tekstu, ovim napadima, ovim kvalifikacijama na vaš račun? Kad ste bili prije nekoliko tjedana u emisiji, namjerno nisam htio pričati s vama o onom prvom tekstu jer mi je to bilo prenisko. Mislim, ne mogu vas pitati jeste li izrabljivali časne sestre, jeste li radili za više plaća istodobno, jeste li uzimali neke novce koje vam ne pripadaju, ali evo sad vas moram i to pitati. Ako je od Šole, ja mislim da je to još uvijek premalo koliko slijedi. Čovjek odrađuje neke poslove,
to usklađuje čak i sa svojom savješću, a to meni ne priliči ni kao čovjeku, ni kao svećeniku, ni kao kolegi, ako se on smatra još mojim kolegom. Dakle, ništa me ne iznenađuje, jer sam predviđao cijeli jedan scenarij, još opširniji, još gori kleveta i laži, jer sam ušao u osinjak interesnih grupa u koje izgleda mi spada i sam gospodin Šola. Kad se upadne u taj žrvanj, onda ništa niti je sveto, niti je dobro, pa kad to dolazi i od Šole, kao bivšeg svećenika, kolege i sasvim sigurno jednog poznavalaca određenih prilika, ali možemo biti lumeni, možemo biti izuzetno analitični ljudi, ali postoji jedan problem, da što nije humano, po mom mišljenju nije ni vrijedno, niti je vrijedno trošiti riječi na takva pisanja. Imamo još dvije minute otprilike do kraja emisije, pa vas samo molim da mi pojasnite gdje ste se to razišli. Naime, donedavno ste bili dobri sa kolegom Šolom, čak vam je bio u gostima u Splitu ili pored Splita gdje živite. Da, bili smo u Splitu, bili smo zajedno na večeri u hotelu Split i kad sam bio u Zagrebu, upravo i kod gospodina Kuzmića, bili smo zajedno, dao sam mu intervju za Novi list. U tom intervju koji je izašao u jednoj mojoj knjizi, vidjelo se kako je tada Šola o meni pisao i govorio. I u Osijeku smo bili isto skupa na jednom ručku. A onda su došla neka druga vremena, za Šolu osobno pogodna vremena, a za mene i dalje ostaju vremena gdje se ne moram dokazivati ako me napadaju i osporavaju ljudi poput Šole ili iz mog jata iz Splita, jer sve to što Šola piše, sve to Šola dobio napismeno od kolega iz Splita. Ipak bi kao analitičar društvenih zbivanja, a posebno kao teolog, morao propitati je li to tako što neke kolege govore ili je nešto drugo istina koju mi je teško priznati. Evo, pitat ćemo i moga večerašnjega gosta u studiju, doktora Kuzmića, kako on komentira. Također ste, doktore Kuzmiću, s kolegom Šolom bili u dobrim odnosima, surađivali ste donedavno, ali ste te odnose zahladnjali u zadnje vrijeme. Ja sam čak u ono vrijeme Ivica Vrkić bio direktor Glasa Slavonije. Čak sam zamolio Vrkića da ga zaposli jer je ostao bez posla. Mi smo se jednom vraćali s utakmice i kaže, evo, skida mantiju, rekao je svašta na svog biskupa, nadbiskupa i tako dalje. Imam svoju Mariju, ja se našalio, kažem, pa imaš ti Mariju koju se moliš. Ne mislim na ono koje... Neću sad na to ulaziti, ali ono što hoću reći, vi znate za onaj Matuševski hrvatski jal, znate. Možda ga nisu učili ono što su mene moji roditelji učili. Ne kradi, ne laži, ne svjedoči lažno i tako dalje. Ja želim biti kršćanin. Ja odgovaram ipak Isusu Kristu i svojoj savjesti. A gospodin Šola će jednom kad ga mali Ante, kad bude postao tineđer ili krenuo na studiji, pita tata, a gdje si ti bio u to vrijeme? Pa onda neka tom sin odgovara, moja su djeca već odrasla, pa moram. Vi znate, vi imate odraslu djecu. Onda mu neće biti lako. Inače, a sada neko živa. Da. Dobro, za kraj samo nećete ni na kakvu izbornu listu, pa ni na onu Don Ivana Grubišića? Gledajte, mislim da ne bi. Zvali su me, nemam nikakvih ambicija. Mislim da je kod nas politika prljava borba. Ne vidim, mislim, ja u Don Ivana imam veliko povjerenje. Neke ljude koje je ono kupio, akademika Silobrčića, Guste, ekonomistu, Santinija, kako se preziva? Guste. Da, Klarića, Antu Klarića. Ja mislim da on ima jednu sjajnu ekipu, ja mu želim uspjeh. 65 mi je godina i nemam nikakvih političkih ambicija. Ja svoju karijeru i svoju duhovnost ne želim tako lako propastiti. Eto, žao mi je prekinuti razgovor, ali moram
viša sila, što bi gospodin Šeks rekao danas, zbog čega je morao hitno ići u Zagreb. Don Ivane, hvala na sudjelovanju emisiji. Evo, i s vama završavamo i s gospodinom Kuzmićem. Čujete hvala nas još. Hvala i vama i veliki pozdrav kolegi Kuzmiću i Osjećanima koji gledaju vašu emisiju Karte na stol. Hvala lijepa. Hvala na sudjelovanju što ste mi spasili emisiju. Pa nisam ja spasitelj. Postoji jedan spasitelj. Malo smo improvizirali. Imamo puno malih spasitelja. A vi ste me malo isprovocirali. Ali dobro, gledajte, ja vjerujem u javnu riječ i sve što sam tu rekao, spreman sam bilo gdje reći. Ako je čovjek izgrađen po liku Boga, onda ima i određene spasiteljske i funkcije u svom životu, a jedno ste upravo vi ispunili. Da, ali nemojmo sad ipak soteriologiju, dakle, nauku o spasenju brkati s ovim. Kud to ja još da pričam? Da, da. Dobro. Jedan je spasitelj. Hvala vam što ste izdržali svu ovu fertutmu večeras. Bilo je čupavo, posebno u prvom dijelu emisije, a prije nje, to da vam ne govorim, baš sam rekao gospodinu Kuzmiću, ili vidi sad zašto novinari kratko žive. No, ja ću valjda još bar do sljedeće srijede kad se opet vidimo. Laku noć.